Lijep pozdrav, dragi moji. Ja sam Ivana Živković, a vi gledate Studentski grad. Vjerujem da ste sad svi u božićnom raspoloženju i pripremanju za odlazak doma. A u tom tonu pogledajte i naše zanimljive priče koje smo za vas pripremili. Kao i uvijek, podsjećam vas kako nam svoje ideje, priče, pitanja i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ostanite s nama i pogledajte. U ovotjednom Studentskom gradu donosimo Hrvatska pamet Hrvatskoj, nagrađeni najbolji studentski projekti. Sveučilište u Zagrebu punim mahom kreće u biznis. Studentska humanost na djelu, veliko studentsko darivanje krvi. Hrvatska pamet Hrvatskoj društveno je odgovoran projekt na kojega su se svi studenti s kreativnim idejama i zamislima mogli prijaviti i osvojiti novčane nagrade u iznosu od 21.000 kuna. Budući da svaki treći student u Hrvatskoj i s diplomom u ruci znanje stavlja nekoj drugoj državi na raspolaganje, ovaj projekt ujedno i potiče lakše uključivanje studenata u sustav nacionalne ekonomije. Proglašeni su najbolji studentski radovi, njih 5, od pristiglih 100-tinjak projekata. Projekt pod nazivom Hrvatska pamet Hrvatskoj izazvao je veliki interes studenata. Pristiglo je 100-tinjak kreativnih studentskih radova, od kojih je nagrađeno samo 5. Projekti su podijeljeni u tematska područja, izvorno Hrvatsko, destinacija Hrvatska, održiva, potom inovativna te poduzetna Hrvatska. Najviše studentskih projekata napisano je na temu Održiva Hrvatska, a stručni žiri ostao je ugodno iznenađen znanjem i inovativnošću studenata. Danas završavamo 6-mjesečni projekt Hrvatska pamet Hrvatskoj. Kad ćemo proglasiti pobjednike studentskog natječaja, projektnih timova, konkurencija je bila pa velika, stiglo je na natječaj oko 100-tinjak radova u 5 kategorija, od kojih ćemo danas izabrati pobjednike. Danas imamo zapravo 15 finalista, u predžiriranju smo izabrali 15 finalista, 15 najzanimljivijih, najinovativnijih i u konačnici najprovedljivijih projektnih planova i projekata koje su studenti osmislili i raspisali i zapravo pokušali kroz financijski plan dokazati da su provedivi. Pred žiri pred kojim su studenti prezentirali vlastite projekte, imao je zaista pune ruke posla, budući da su pristigli projekti nadmašili sva očekivanja, kako količinom, tako i zavidnim znanjem. Prednost je dana onim studentskim radovima koji su bili najinovativniji i dugoročno održivi. Inicijativu ovakvog karaktera pohvalio je i prorektor za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije. Prvo moram pohvaliti inicijativu organizatora i zahvaliti se što je uključio Sveučilište u Zagrebu. Očito smo kao nova uprava sveučilišta pokazali veliki interes na način da pokrećemo poduzetništvo na sveučilištu. Ne samo kod nastavnika i znanstvenika, već i kod studenata. Tako da ovaj projekt je naišao zaista na dobar odziv kod nas. Evo, odazvali smo se pozivu, zajedno smo radili. Ja sam bio jedan od članova žirija u kategoriji poduzetna Hrvatska. Nagrade je dodijelio između ostalih i ministar rada i mirovinskog sustava, ističući posebno zadovoljstvo mladim talentiranim studentima kojima treba stvoriti uvjete za opstanak u Hrvatskoj, kao i potaknuti suradnju akademske zajednice i poslovnog sektora, što je ključ gospodarskog razvoja svake zemlje. Stoga i ove nove inicijative koje idu za time da se obrazovni sustav mijenja i da u obrazovnom sustavu prepoznajemo talente, a da prepoznajemo i raznolikost i da vi možete tijekom svog školovanja razvijati svoj talent i usmjeravati ga ka onome gdje ćete postići najbolje rezultate. Cijeli žiri oduševio je projekt koji je i pobjednički u kategoriji Poduzetna Hrvatska. Riječ je o projektu Pametne klupe, energetski neovisnoj solarnoj ploči, koja tijekom dana prikuplja solarnu energiju te korisnici uz odmaranje na klupi mogu napuniti mobitele, tablete, pogledati putem aplikacije trenutnu temperaturu i osobne statistike. Ovaj projekt toliko je razvijen da je mladi student osnovao tvrtku sa 6 zaposlenika, a za ovom klupom su naprosto poludjeli i stranci. Zadnje što se dobija nagradu, mi smo u međuvremenu, od kad sam se prijavio na ovaj natječaj prije nekakvih 6-7 mjeseci, ja sam onda već stvarno
počeo i rad na tom projektu, nije to ostalo samo na ideji. Mi razvili smo prve prototipove, do danas smo postavili 27 klupa, nešto u Hrvatskoj, nešto izvan. Sad imamo još ovo za kraj ove godine sa prvom verzijom klupe, Tivat u Crnoj Gori i Dugi Rat, čime će to biti grad s najviše klupa u Hrvatskoj. Ne znam, za mene ova nagrada znači neko dobro zaokruženo godinu, recimo da je to stvarno ono pokazalo nekakav uspjeh i sad evo idemo i sa novim modelom klupe 21.12. dosta jače specifikacije, neke nove tehnologije s kojima se još borimo 10 dana prije prezentacije na razvoju, tipa bežično punjenje mobitela, dakle bez korištenja kabela, vodeno hlađenje, sustav filtracije zraka. Od početka ideje, sve sam onda ima firmu, otvorio sam zapravo prije 2 godine skoro u četvrtom srednje, kad sam se počeo baviti nekako lagano programiranje, nažalost eto ni to nije baš zaživilo. Evo sad zadnjih nekoliko mjeseci ima sad sve skupa 5 zaposlenih, radimo, nadamo se ako povučemo sredstva od investitora, što je izgledno u ovom trenutku, da ćemo početkom iduće godine zaposliti još 20 do 25 ljudi. Nagradu u kategoriji Izvorno Hrvatsko osvojila je studentica Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta, koja je s prijateljicom razvila zanimljiv projekt pod nazivom Finis i očarala žiri inovativnošću, originalnošću i prikazanim prototipom. Riječ je o jestivom koncu, koji bi svakako razveselio sve kuhare i domaćice. Prilikom dakle druženja s prijateljima jednostavno smo došli na ideju da zapravo je potrebno nešto što će zapravo pomoći u svakodnevnoj, dakle u konzumaciji sendviča, kuhanju rolada ili sličnih stvari i samom tom povezivanju. Tako da evo, mislim da je jako praktično. To vam je prehrambeni proizvod kojeg dakle karakterizira multifunkcionalnost, elastičnost i čvrstoća. Ponajprije dakle olakšao bi svakodnevnu uporabu jer je stvarno primjenjiv u svim fazama kuhanja, u kulinarstvu. Također zamjenjuje proizvode koji ste do sad mogli naći na policama trgovačkih lanaca. Tako da stvarno mislim da bi se sve kuharice, domaćice, kuhari, mislim svi koji se iti malo bave kuhanjem, ali i oni koji se ne bave, mogli stvarno naći primjenu ovog proizvoda u svakodnevnoj uporabi. Projekt ekološkog uzgoja lješnjaka, proizvodnja vina bez otpada i štetnih tvari za okoliš, kao i projekt virtualnog asistenta te virtualnog turističkog vodiča za razgled grada Zagreba, pobjedničke su studentske ideje u svakoj kategoriji. Sa sjajnim projektima, originalnošću i kreativnošću, ovi studenti služe kao uzor drugima, te podsjetnik da je sve moguće ako postoji dobra ideja. Kako bi cijela zemlja napredovala i krenula u smjeru razvoja i jačanja gospodarstva, akademska pomoć itekako je dobrodošla. Upravo se sveučilište okrenulo povezivanju mladih znanstvenih novaka te studenata s poslovnim i gospodarskim sektorom, što najbolje dokazuju sveučilišne spin-off tvrtke. Potpisivanjem ugovora između Fakulteta prometnih znanosti i sveučilišta osnovana je i nova tvrtka pod nazivom Centar za promet i logistiku. Dvije 2015. izrazito je plodna godina za razvoj sveučilišta. Da je Hrvatskoj potrebna suradnja poslovnog sektora, poduzetništva i akademske zajednice, dokazuju sveučilišne spin-off tvrtke. Prva tvrtka, osnovana u suradnji s Fakultetom kemijskog inženjerstva i tehnologije sa sveučilištem Water Comprehensive Technology, vezana uz obradu pitke vode i otpadnih voda, nadmašila je sva očekivanja, a tek je jedna u nizu tvrtki koje slijede. U ovome trenutku imamo ugovorenih poslova u iznosu oko 820 tisuća kuna, od toga je negdje oko 350 tisuća kuna već naplaćeno, isporučeno i dakle na računu tvrtke. Fakultet i tvrtka imaju međusobno ugovorene odnose i jedni prema drugima kao i prema bilo kojim drugim stranama, dakle državnom proračunu, naručiteljima, partnerima, nemamo nikakvih međusobnih neispunjenih obveza. Dakle, imamo stalno zaposlenu, na poslovima s kojima se bavimo jednu osobu, a angažiramo do 5 osoba ovisno o poslovima na kojima radimo, čime smo sada u ovome trenutku premašili naš studiju. Ovi projekti i sveučilišne tvrtke, osim što pomažu gospodarstvu i razvoju poduzetništva, razvijaju i studentsku aktivnost i potiču studentske projekte i pothvate. Budući da ove tvrtke prednost daju upravo studentima koji studiraju na fakultetima, odlična je to prilika za zapošljavanje.
Ono što nam je jako bilo važno kada smo pokrenuli inicijativu akademskog poduzetništva kao nova uprava na čelu sa rektorom profesorom doktorom Damirom Borasom, jest da i među studentima pokrenemo njihovu poduzetničku aktivnost, da na neki način im damo okvir da se kreativnije, inovativnije izražavaju i zapravo da mi kao mentori ih na kraju njihovog studija sada odvedemo i korak dalje, dakle nakon diplome koju dobivaju da ih povedemo u prvi poduzetnički pothvat. Inicijativa akademskog poduzetništva Sveučilištu u Zagrebu služi na ponos. Budući da su i studenti i znanstveni novaci u potrazi za zapošljavanjem prepoznali dobru ideju spin-off tvrtki, 8 pojedinaca s nekoliko fakulteta osnovalo je tvrtku Membrane Projektiranje s namjenom energetskih obnova već postojećih građevina, a najavljeni su i novi projekti poput izgradnje studentskog paviljona. Tek smo mlada tvrtka, osnovani u rujnu, plan je do 3. mjeseca iduće godine ima 12 stalno zaposlenih. Mislim da smo sad na dobrom putu za to. Važno je možda naglasiti da u samom otvaranju tvrtke i u samom ulasku u tehnološki park je sveučilište i sam tehnološki park su nam izuzetno pomogli. Kako savjetodavno, tako i na svaki drugi način. Sada kao tvrtka, zajedno sa sveučilišćem, privest kraju i studentski dio projekta, izgraditi studentski paviljon koji je trenutno skladište na Borongaju. Mislim da to isto smijem najaviti, na prostoru Kineziološkog fakulteta, odnosno njihovog kampusa na Horočanskom zavoju. I evo, trenutno smo u izradi projektne dokumentacije za izdvajanje parcele iz postojećeg projekta kampusa kako bismo dobili građevinsku dozvolu. U tonu pozitivnih pomaka i uspješnih projekata, Sveučilište u Zagrebu i Fakultet prometnih znanosti potpisali su sporazum o osnivanju tvrtke Centar za promet i logistiku, koja će raditi na poboljšanju prometnog sustava i primjeni visokih tehnologija u transportu. Nakon ovog potpisivanja sa uvaženim rektorom će krenuti u rad tvrtka koja će se zvati Centar za promet i logistiku d.o.o. Njezin osnovni zadatak će biti zapravo prijenos znanja i rezultata istraživanja iz područja tehnologije, prometa i logistike u gospodarstvo. Isto tako je potpisan i sporazum o zajedničkom djelovanju 4 tehnička fakulteta u području razvoja željezničkog sustava. To su Fakultet elektrotehnike i računarstva, Fakultet strojarstva i brodogradnje, Građevinski fakultet i kao predstavnik nositelj toga projekta je Fakultet prometnih znanosti. Čini se kako je sveučilište ozbiljno krenulo u smjeru razvoja poduzetništva, a tome u prilog govori najava budućih projekata osnivanja još 10 spin-off tvrtki na području cijelog sveučilišta. Najavljen je projekt Ljevačkog centra na Metalurškom fakultetu u Sisku. Svim studentima ovo je poziv da već unaprijed počnu razmišljati o novim prilikama koje im se otvaraju u budućnosti. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta donijelo je odluku o proglašenju i osnivanju 6 znanstvenih centara izvrsnosti. Među njima su 4 centra izvrsnosti Sveučilišta u Zagrebu. Riječ je o Znanstvenom centru izvrsnosti za bioraznolikost i molekularno oplemenjivanje bilja Agronomskog fakulteta, Znanstvenom centru izvrsnosti za kvantne i kompleksne sustave te reprezentacije lijevih algebri, Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, Znanstvenom centru izvrsnosti za temeljnu kliničku i translacijsku neuroznanost Medicinskog fakulteta, te Znanstvenom centru izvrsnosti za znanost o podacima i kooperativne sustave Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Velik je ovo iskorak u poticanju znanstvene izvrsnosti, kojim se za trenutačno najbolje znanstvenike i institucije žele stvoriti uvjeti za vrhunski istraživački rad, stabilnim i pojačanim financiranjem. Znanstveni centri izvrsnosti mogu biti znanstvene organizacije, dio znanstvenih organizacija ili skupine znanstvenika koje se originalnošću, značenjem i aktualnošću rezultata mogu svrstati među najkvalitetnije organizacije ili skupine u svijetu. Iz europskih strukturnih fondova za znanstvene centre izvrsnosti do 2020. godine osigurano je 50 milijuna eura.
Hrvatska udruga genetičkih inženjera objavljuje natječaj za nagradu posvećenu uspomeni na profesora Zorana Zgagu s Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta. Profesor je bio jedan od osnivača i predsjednik Hrvatske udruge genetičkih inženjera, koji je generacije studenata poučavao molekularnoj genetici i genetskom inženjerstvu. Pravo natjecanja imaju sve osobe koje su završile neki od sveučilišnih diplomskih studija u Republici Hrvatskoj, a tijekom izrade diplomskog rada primjenjivale su metode genetičkog inženjerstva, te u godini u kojoj je raspisan natječaj navršavaju najviše 26. godinu života. Prijave na natječaj primaju se do 30. prosinca na adresu Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, a rezultati natječaja bit će objavljeni na mrežnim stranicama udruge najkasnije do 31. ožujka 2016. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove, te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Da je darivanje krvi plemeniti human čin, poznata je činjenica. Stajanje u dugačkim redovima, ispunjavanje formulara, studentima nije predstavljalo nikakav problem, budući da su svi došli s jednim ciljem, darivati krv i time pomoći u spašavanju ljudskih života. Ovu akciju humanitarnog karaktera već četvrtu godinu za redom organizirala je Udruga studenata grada Splita. Udruga studenata grada Splita već četvrti put organizirala je veliko studentsko darivanje krvi. U ovo predblagdansko doba, humanost i plemenitost, kao i razvijenu svijest o potrebi dobrovoljnog darivanja krvi, pokazali su brojni studenti koji su strpljivo stajali u podugačkim redovima i sa zadovoljstvom, bez straha, darovali krv. Kako se rodila ideja o studentskom darivanju krvi, svjedoči jedan od idejnih začetnika. Ono je četvrti put da mi to organiziramo, počelo je sve 2011. godine. Odaziv do sad je bio oko 80 do 90 donacija. Danas, eto, očekujemo do 150 donacija. Napravili smo event na Facebooku gdje imamo 750 ljudi da dolazi. Nažalost, nećemo uspjeti sve primiti. Neki neće dobiti dozvolu od doktora da doniraju krv, ali bit će jako jedna lijepa priča. Ideja je počela od jedne, nažalost, ružne priče, se stvorila jedna lijepa priča. Znači, 2011. u Zagrebu je pretučen jedan dečko iz Splita. Mi smo poslali u objavu medije da ipak nije u redu da, znači, u glavnom gradu Hrvatske da ne šetaju studenti Splita slobodno radi svog dijalekta i žargona, da ne želimo širenje te mržnje, te smo potpisali sa gradom Zagrebom deklaraciju o nenasilju, koju su potpisali još zavičajnih udruga koje tu su u Zagrebu, znači studentskih, njih 23, studentski zbor i tako dalje. I onda prvi projekt vezan uz to deklaraciju o nenasilju bilo je ovo darivanje krvi. Iako je poznata činjenica da studentski džeparci vrlo često nisu dovoljni, za ovakve akcije potrebna je samo dobra volja, malo truda i veliko srce. Iako je organizacija bila naporna uz sve studentske obveze, odličan odaziv studenata, dovoljna je zahvala volonterima udruge. Studenti su malo zanemarili nekako taj volonterski duh i mi sad nastojimo to ponovno sve pokrenuti. I upravo zbog toga smo ovu akciju pokrenuli, jer smatramo da studenti mogu puno toga pružiti, ali nažalost zbog financija i svega toga nisu u mogućnosti. Stoga ovo je jedan, ajmo reći, divan oblik pokušaja pomaganja nekom drugom. Bilo je malo, dosta naporno, prvenstveno uskladiti to sve sa fakultetom i sa svim obavezama, ali nekako uz pomoć i predsjednika udruge i nas par nekih koji smo tu više se angažirali, uspjeli smo to sve zajedničkim snagama nekako, evo, iznijeti. Za sad nam se čini dosta uspješno i ljudi dalje dolaze.
tako da zadovoljni smo. U organizaciji ove hvale vrijedne akcije pomogli su i tim liječnika i medicinskih sestara i tehničara iz Petrove bolnice. A sve koji planiraju dobrovoljno dati krv, savjeti o pravilnoj prehrani, uvjetima koji su potrebni kako bi osoba mogla dati krv, dobiveni su iz prve ruke. Za sad kako stvari stoje, za sad su kandidati odlični, to su mladi zdravi ljudi, dakle bitno da prije darivanja krvi se dobro jede, da budu naspavani, da se pije tekućine, da budu dobroga zdravlja, bez nekakvih akutnih prehlada, nekih težih bolesti. U principu svi su dobro došli i svima se zahvaljujemo. Neko koji je trenutno prehlađen ne može darivati krv. Neko ko troši možda nekakve lijekove, antibiotike, ne može darivati krv. Znači svi koji su zdravi, zapravo bez nekakvih težih problema, stanja, mogu darivati krv. A neke druge detalje rješavamo mi u sklopu liječničkog pregleda kad to dođe, do toga dođe. Nasmiješena lica studenata koji su uvjeravali prijatelje da darivanje krvi ništa ne boli, a velikog je značenja, kao i vesela atmosfera, upotpunila je ovu humanu akciju. Da ni stajanje u redovima nije mukotrpno kad se čini dobro djelo, svjedoče ovi studenti. Student sam stomatologije, treća godina, zato sam se i odazvao na davanje krvi, medicinari pa ipak dajemo krv, to je važno i došao sam tu sa prijateljima s fakulteta, zajedno. Moji prijatelji dosta često odazivaju humanitarnim akcijama, znam, evo, danas sam sadno zapravo da dosta njih daje krv, što je jako pohvalno, pa evo, ja sam isto odlučio onda se na tu odluku. Ovo dobrovoljno darivanje krvi me privuklo radi božićnog ovoga ambijenta i nadam se da mogu nekom na ovaj način pomoći i zadovoljan sam time. Ništa posebno, ništa ne boli, malo se stoji ovdje u redu i ništa posebno. Neko kratko vrijeme možemo nekome pomoći. Budući da je odaziv studenata na darivanje neočekivano velik, pitali smo studenticu Filozofskog fakulteta koja je višestruka darivateljica o njenim motivima darivanja krvi. Osim toga, ova je studentica pokazala i zavidno znanje i time uputila svim studentima korisne informacije. U principu to što je moj tata dugogodišnji darivatelj, ne znam više koji broj, ali dobio već one nagrade za dugogodišnje sudjelovanje u akcijama i u principu on je i brata i mene pitao želimo mi darivati, tako smo prošle godine nas dvoje odlučili i odlučila sam nastaviti. Da su spremni surađivati na području solidarnosti i međuljudske pomoći pokazali su ovi studenti. Budući da Udruga studenata grada Splita u budućnosti planira provoditi akcije darivanja krvi, ali i manifestacije humanitarnog karaktera, upućen je poziv svim studentima i onima koji će to tek postati, da se odvaže i učine humano djelo. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili studenti Fakulteta političkih znanosti na televiziji Student. Pred blagdansko vrijeme, velika srca i dobra zabava za odrasle i mališane. S invaliditetom ili bez, razlike nije bilo, a to ovu humanitarnu akciju čini posebnom. Udruga Mogu sve brine se da osobe s invaliditetom uključuju svakodnevne aktivnosti i da ne propuste zabavu u blagdansko vrijeme. Od projekta nastalog na fakultetu, ova udruga s godinama je sve više jačala svoj utjecaj. Udruga djeluje već 2,5 godine na području Zagreba, a s obzirom da sam ja iz Požege, smatrali smo da bi bilo lijepo da organiziramo u blagdansko vrijeme nešto i u Požegu. Šta ste radili? Igrali se balonima. Jel bi opet došao na ovakvu neki event? Da. U Zečevačkom parku vidim nekog starog, bradatog lika, ima ovak neku crvenu kapu, neku bijelu bradu, neke ovakve kosice mobire, naočale. Puna vreća na leđima, nekih stvari, preko kuće, taj, ko se taj zaputio. Jel vi znate o kom ja to pričam? Zna se što sva djeca čekaju u ovo doba godine. Djed Božićak nije zaobišao ovo druženje, pa tako nijedno dijete nije otišlo bez poklona. Ovo događanje je jako puno znači za našu djecu, zato što se druže sa svojim kolegama iz redovnih odjeljenja. To je i naš cilj zapravo, povezati djecu. Trudimo se znači ih integrirati u zajednicu. Jako nam puno to znači. Kao što ste vidjeli, djeca su vrlo sretna, zadovoljna, družila su se, dobili poklon od djeda Božićnjaka, tako da sve pohvale.
Svi sakupljeni prilozi namijenjeni su izgradnji rampe za učenike s invaliditetom, kako bi im se osim jednakih mogućnosti za razvoj, sklapanje prijateljstava i obrazovanja olakšalo i kretanje. Osnovna škola Julija Kempfa iz Požege, osim redovnih razrednih odjela, ima ustrojene i posebne odjele i odgojno-obrazovne skupine za učenike s većim poteškoćama u razvoju. Trenutno je u školi 9 posebnih odjela s ukupno 41 učenikom i preko 20 učenika je integrirano u redovne odjele, a polaze nastavu po prilagođenom ili individualiziranom načinu praćenja. Naše mališane je uljepšao i studio Marijanis Five Stars Slavonski Brod. Oni su, kao što je vidljivo na mom licu, bili zaslužni za face painting. U sklopu ove akcije održao se po prvi puta u Hrvatskoj turnir u Beli za osobe sa i bez invaliditeta. Zašto Bela? Zato što okuplja i stare i mlade, sve punoljetne osobe koje vole igrati Belu, koje se vole kartati, igrati, družiti, to je društveni događaj. I gradonačelnik se pokazao kao vrstan igrač Bele. Evo, moj partner Stjepan i ja je jedan mladić koji je aktivan, on je inače u invalidskim kolicima, aktivan je i sportaš i doista mi je bilo zadovoljstvo s njim odigrati jednu partiju, ali nismo baš toliko igrani, nismo imali priliku se prije sastati, pa nadam se da ćemo trenirati za sljedeću prigodu i važno je da se igra i važno je da ljudi se okupe i da na taj način pomognu. Nakon 3 sata neizvjesne igre, turnir u Beli dobio je svoje pobjednike na humanitarnom tronu. Time je ova predbožićna priča zaokružena za ovu godinu. Naravno, i pozivam sve ljude dobrog srca da ne samo u vrijeme ovog blagdanskog darivanja, da pomognu djeci s posebnim potrebama, da prepoznaju njihove poteškoće i ponekad je samo osmijeh i topla riječ te kako dovoljna. Još jedan studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim pričama. Emisiju pogledajte i na portalu Mreže TV u videoteci. Pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Želim vam da se odmorite od kolokvija, ispita i studentskih obveza te uživate u blagdanima. Ugodan vam ostatak tjedna i do idućeg četvrtka. Lijep vam pozdrav!